Zdravo Mario, milosti puna, gospodin s tobom. Blagoslovljena. O moj Isuse, oprosti na naše grijehe. Sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Blagosiljamo Gospodina. Poslije duga nagovaranja pristala je da sina savjeti. Milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utroba. Draga braće i sestre, evo i ove godine okupili smo se. Prikloni, Gospodine, uho svoje našim molitvama. Smirno molimo tvoje milosrđe. Ti si duše slugu svojih, naših braća vatrogasaca, zapovjedio preseliti svoga svijeta k tebi. Muškom hrabrošću. Vjerujem da ću živati, aleluja. Ja sam uskrsnuće i život govori Gospod. A drugi ga tvrdo stišće u prsima i ne da mu van. Svatko nosi svoj bol kako zna i može. A ovi godišnji susreti uvijek pred nas stavljaju ono staro, neodgovoreno pitanje. Je li zaista bila potrebna ovolika žrtva na mjestu gdje ljudi redovito ne trebaju gubiti život? Branili su zemlju u miru i zato platili cijenu koja se plaća u ratu. Kako majka Makabejka koja u jednom danu gubi 7 svojih sinova. Dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam obveze naše, kako i mi otpuštamo. Što ću da reći, što ću
mi izdržati, kad se budemo gledali oči u oči, ja.